ljudi, vi gledate Sergej Full TV, ljudi, danas ću vam pokazati kako da instalirate jednu igricu. Komšije iz pakla ili ti Neighbors from Hell Keci dvojku. Ovako, imat ćete link u deskripciji, kliknete download torrent. Sačekate ovo ovdje. Sad kliknete tu. I čekate da vam se pojavi torrent, evo ga. Ovdje stavite gdje hoćete, ja ću sve isto ostaviti. Ovako, ok. Sad ću stopirati video i prebacit ću kada se ovo sve završi. I evo ljudi, vratili smo se, za koji sekund će biti instalirana igrica. I sada vam pokažem kako ide sljedeći deo. Evo ovako da ne smeta. Ovako. Kliknete ovdje i kliknete, evo ovako. Vidite ovo. Ovo V1, to vam je prvi deo. Ovo V2, to vam je drugi deo. Evo sad ću vam pokazati kako se instalira prvi deo. Tako se isto instalira i drugi deo, pa sad zapamtite. Kliknete ovdje i onda ovo. Ovdje. Evo skinem ovo. Ni ovo mi ne treba više. Sada. Sad treba malo se sačeka. I evo ljudi, ovo će vam se pojaviti, kliknete yes. Sad. Znači laganica, evo, izaberete gdje ćete instalirati, evo ja ću ovdje, install. Kliknite ovdje, bit će gotovo za par sekundi. Nema tu šta da se radi. Znači igrica je super, može da ide na sve Windowse, može praktično na svaki kompjuter, sem onih koji imaju neke probleme. Male problemčiće, ali čak i kompjuteri sa malim problemčićima mogu, ja mislim, da podrže ovu igricu. Evo samo namestim kameru, izvinite. Evo ga. I gledajte sad. I vidite, sad će vam se pojaviti ovo. Ovo iksirate i gledajte sada. Kliknite na bin i evo ga. Evo vam je igrica. Tako isto sve uradite i za drugi deo. Evo sad neću pokazivati, sad znate. I znači sve što sam htio da kažem za kraj je, pošto ovo će se dešavati u retkim slučajima, znači manjini će se ovo desiti. Ovo je veoma retko. Kada se na primjer uključi igrica i pojavi se crna slika, ako vam se to desi, trebate da idete i instalirate driver za grafičku kartu. Ako budete htjeli, ako ne budete znali kako se to radi, pokazat ću vam ja, snimit ću još jedan klip, nije mi problem, sve da vam pomognem. Znači igrica brzo, lako, zanimljivo i to je sve što treba da se zna. I ako budete htjeli, na primjer, napišite u komentarima da vam pokažem neku drugu igricu, kako da se skine, kako da se instalira i tako to. Ja ću to rado uraditi i ovdje ćemo završiti. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!